Zahvaljujem predsjedniče, uvaženi ministre Paviću sa suradnicima. Ova je Vlada u proračunu za iduću 2019. godinu predvidjela, odnosno osigurala gotovo 1,5 milijardu kuna za usklađivanje mirovina. Ako se ne varam to bi u konačnici trebalo značiti i povećanje mirovina putem indeksacije. E sad, budući da ste u ovom zakonu, u ovom konačnom prijedlogu i predložili usklađivanje prema omjeru rasta plaća i potrošačkih cijena u odnosu 70:30%, odnosno 30:70%, zanima me možete li nam pojasniti kako će to u konačnici utjecati na naše umirovljenike, odnosno možemo li na temelju ovoga očekivati povećanje mirovina i za koliko? Hvala. Odgovor, izvolite ministre. Poštovani zastupniče, hvala lijepa na pitanju. Upravo kao što ste istaknuli, najveća povećanja u proračunskim izdvajanjima zadnje 2 godine upravo su izdvajanja za mirovinu. Ove godine 1,4 milijarde, sljedeće godine 1,6 milijardi kuna više za naše umirovljenike za usklađivanje s mirovinama. Izmjenama, odnosno usklađivanjem da imamo oba puta godišnje 70:30, odnosno 70% prosječne plaće, 30% inflacija, dovest će u konačnici do većih mirovina naših građana. 6,39% su bile usklađivanje zadnje 2 godine, sljedeće godine računamo preko 3%, 3,13% za najniže mirovine, dakle oni s najnižim mirovinama mogu očekivati dodatnih 6%, ostali otprilike oko 3%, ali u konačnici ova mjera koja košta do 2040 1,2 milijarde kuna donijet će do povećanja mirovina sadašnjih umirovljenika.